Ono što naravno imam potrebu reći da u mom kratkom razgovoru koji sam imala s premijerom tijekom jučerašnjeg dana, gdje je on najavio svoju želju da me smijeni, da nisam dobila adekvatan odgovor iz kojeg razloga to on čini. Ono što mogu reći da sam evo i sada slušajući njegovo obraćanje javnosti primijetila da i dalje mi je dao odgovor niti razloge zbog kojih je on zatražio moju smjenu.